danas kad sam osluški vezao semina, nekako sam si mislio, ja onak dođem tu ko torpedo i onda onak u naletu, onak, molim da ti dan dam treba. Onako. Baš sam se danas tako razmislio da budemo danas možda malo više opušteni, da ću sve od sebe, ali... Mi sad toliko loši princip. Po doma. Evo, Francek je rekao na njegovoj stranici Kuća na stijeni da je najgledaniji video Lorenz apostol Isusa, Lorenz Novosel apostol Isusa Krista po doma, ili kako se zove? Drugo lice Lorenza. Drugo lice, dobro. Da. A volim na te Isuse. Dobro. Evo, spomenuti Francek je ovom nastavku seminara Zato čista istina. To je nastavak seminara u Splitu i ujedno promocija nove knjižice Zato čista istina, koju smo dali broj 70, to je kao jubilarni broj. I ujedno promocija knjižice 72 Sola Scriptura, ili ti ga samo sveto pismo, to je jedno od pet Luterovih sola. Hvala ti Isuse. Ovo je nastavak tog nastojanja. Ono je trajno nastojanje, to je inače nastojanje unutar cijele misije čiste istine, a to je da se pokaže najprije zašto je nužno da se naš Bog koji je sve, naš Otac koji je svemogući Bog u jednoj riječ, zašto je nužno da se on stalno objavljuje, koja je svrha toga, ujedno to i najavljeno Svetom pismu. I onda pokazujemo koliko je tama velika i koliko ima neistina u crkvama koje se smatraju za istine. A ljudi nakon nešto vremena, više godina, ne stanu i ne razmisle da ako im ne ide onako kako piše, da to znači da oni nešto rade krivo ili da su krivo podučeni. Tako da i to otkrivamo ljudima, kako bi moglo biti, a nije, i što se sve nudi u Kristu. Sad. Ne u onom životu, sad. Stoga je to naše trajno nastojanje, ali evo sad malo više upiremo u to i razotkrivamo neistine i to je ujedno uputa u kojoj se nalazimo i spomenuti ovdje Francek Bični. On je dao seminaru naslov Borci za istinu, pa onda Zato čista istina ili Zato čista istina u zagradama Borci za istinu i to je u redu. Knjižica broj 36, Rad u vinogradu gospodnjem u posljednjim danima, 2. Što je knjiga Ratnika ili Boraca za istinu, pokriva to nastojanje iz te perspektive. To su oni koji se bore mačem njihovog jezika po Otkrovenju 19.15. To znači da oni imaju istinu koja se bori protiv neistine. To je značenje mača u riječi Božoj. Ono je božanski točno određeno, nije pjesnički u nadahnuću dobijeno, nego je to božanska podudarnost i prikazuje se tako u našem svijetu, ono što se događa u duhovnom svijetu. U duhovnom svijetu kad se bore neistina istina ili kad se svjetlo bori protiv tame, onda se pokazuju mačevi kako se bore jedni protiv drugih. Znači to su točne podudarnosti koje se spuštaju u riječi, u prirodno i zato su tako zapisane. Hvala ti su. Znači mač u riječi Bože uvijek ima isto značenje. Neistina u borbi protiv istine, ovisno o kontekstu, ili istina u borbi protiv neistine. Uvijek isto. I kad se on bori sa mačem njegovih usta, ona je jahač na bijelom konju, to je znači iz riječi Bože istina koja se bori protiv neistina, što su oni pogane koje on treba pobiti. I to je nastojanje unutar čiste istine. To je kompromis, nema kompromisa u borbi između istine i neistine. Jedno je uništavajuće za drugo. Ja sam toga svjestan. Nastojanje je da se u oči leglo i da ga se zgazi, ne da ga se zaobiđe. I mi to ovdje radimo, to je ovo nastojanje. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Pa onda po običaju idemo sad s novom objavom iz iste knjižice. To je objava 8555 da se vidi ovo nastojanje. Jer ono je ljudima strano, kako u narodu nema poredbe za ovu misiju i time za moje nastojanje. Hvala ti Isuse. One svi nešto politiziraju u rukavicama, no to nisu borci za istinu. Borci za istinu ne nastupaju rukavicama, ne nastupaju oštro s mačem u ruce. Točno kako piše.
Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Stoga objava 8555, iz čega možemo zaključiti da ih je prije nije bilo objavljeno 8554. Zove se prihvaćanje istine i obaveza zablude. Prihvaćanje istine i obaveza, to te obavezuje. Prihvaćanje Krista je obaveza, a Krist je istina, utjelovljena istina. Prihvaćanje istine i obaveza. I kao da to izmiče ljudima. Oni koji nisu obavezani svojom spoznajom istine, oni nisu istine. Jer je u prirodi istine da te obavezuje. Kad on daje u Mateju 5.14 uputu, hvala ti moj, Matej 5.14, 15, 16, ali 14 govori vi ste svjetlo svijeta, to znači da smo mi svjetlo svijeta, mora sve oko tebe svijetliti. I onda kaže, nitko ko to svjetlo zapali ga ne stavlja pod krevet, nego ga stavlja na svjećnjak da svijetli svima u kući. On hoće reći da oni kojima svjećnjak nije tako postavljen da svijetli svima oko njih, oni svjetla nemaju. To hoće reći. To je priroda stvari. Istina obavezuje. Ona sama po sebi ide na svjećnjak. Ona je svjetlo koje raspršuje tamo. Hvala ti Isuse. I koji nisu svjetlo koje raspršuje tamo, oni nisu svjetlo. Nemaju oni opciju bez svjetlo koje ne raspršuje tamo. Znate, takvog svjetla nema. A volimo te Isuse. Jel ovi razumijem? Stoga jednom kad spoznaš istinu, ti si odmah u misiji stavljanja svjetla na svjećnjak i odmah se boriš protiv neistine, što je tama koju trebaš raspršiti. To ide odmah. To je u prirodi istine. Dakle, prihvaćanje istine je obaveza zablude. Kaže, vi bi trebali širiti istinu. To je zadatak kojeg ste dobrovoljno prihvatili i kojeg sada trebate primjenjivati u praksi ako mi želite služiti kao moji učenici u posljednjim danima. Ovo su posljednji dani. To znači da je kraj za našeg doba. Hvala ti Isuse. Ali širenje istine također uključuje borbu protiv zablude. Zamisli to. Hvala ti Isuse. Ali širenje istine također uključuje borbu protiv zablude. Čim vam zabluda postane očigledna? Hvala ti Isuse. Čim ti zabluda postane očigledna na svjetlu istine, ti imaš dužnost u duhu istine suprotstavi se toj zabludi. Jer u protivnom, ovo je bitno, ovo mnogi ne razumiju, će ti svjetlo istine biti oduzeto po zakonu oko za oko, koji kod nas ne važi doslovno, kao što je važio kod Židova, u crkvi koja je dokinuta pojavom kršćanstva. Židovska crkva je ko ljudska jajeta u kojoj se pilić kršćanstva sprema da izađe na svijet. U momentu kad je ljuska pukla, židovska crkva više ne postoji kao takva. Njezino doba je prošlo i njezina svrha ispunjena. Ostale ljuska i to su njihovi obredi, rituali, ceremonije, zakon, običaj, sve osim zakona ljubavi. Jeste ovo razumjeli? No sve što je njima bilo rečeno i zapisano u Starom Zavjetu ima duboko duhovno značenje i ono važi za nas danas jednom kad se razumije. Tako važi i za oko, a značenje oko za oko je sljedeće. U prirodnome je naravno osveta u pitanju, a u duhovnome je pravda u pitanju. I to božanska.
mjera s kojom mjeriš ćeš biti izmjeren sudom kojim sudiš i sam sebe sudio. Stoga, ako ti je istina objavljena i ti si je zakinuo onome koji je u neistini, to je trenutak kad ti gubiš istinu, jer oko predstavlja duhovno svačanje, kao što smo jučer objasnili. Pa ti kako hoćeš. Jeste ovo razumijeli? Ako si spozna istinu, to je duhovno gledanje. Kao što smo jučer objasnili, Matej 6, 22, 23, zdravo i bolesno. To je svačanje. Znači, duhovno gledanje je svačanje. I ako ti vidiš istinu, i na svjetlo istine vidiš brata u zablude i ti njemu ne doneseš istinu, to je grijeh po Jakovljevoj 4.17. Čini dobro, moć čini dobro, a ne činit grijehe. I to je trenutak kad si ti sam sebe zakinuo za istinu i gubiš percepciju istine. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Na ovaj način sve što je zapisano za Židove važi za nas danas. Što i sam Isus pokazao u propovjedi s Maslinske gore, bio je rekao, znate da je rečeno starima, pa bi citiran, a onda ja vam kažem. Sjećate toga. Hvala ti Isus. Stoga ja hoću da vi ovo razumijete. Što znači prihvaćanje istine i obaveza? Ali širenje istine također uključuje borbu protiv zablude ili greške, ista riječ, čim vam greška i zabluda postane očigledna. Ja dodajem, jer ćete inače izgubiti tu istinu. Jer je nećete biti dostojni. Jer onda bivate krivi za oskvrnuće svetosti. Što je grijeh protiv Duha Svetoga. To znači spoznat nešto, a živi tome protivno. A volim, Matejs. To znači da obavezuje. Pa vi kako hoćete. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Ovo niste očekivali, tako? Dobro? Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Ja vam neprestano govorim da ne možete biti tolerantni gdje se to tiče čiste istine od mene. Da ju trebate čvrsto podržati, a ne zbog navodne obzirnosti i tolerancije. Samo ja ne znam zbog čega. Jeste vi ikad stali u slučaju da vi imate istinu, a druga osoba ima neistinu, što je utjecaj zlog i on je u opasnosti za njegov duhovni život, po Ivan 8, 44 i 10.10, jer je Sotona koji je otac laži i ubojica od početka kroz neistinu, u kojem nema istine i kad govori laž, govori od svoga, došao ubiti, ukrasti i uništiti, baš kroz neistinu. I prema tome hvala ti se kad vidiš bližnjega pod utjecajem zlog što je neistina i neistinita doktrina i ti ga pustiš što je grijeh. Hvala ti Isuse i ti izlaziš iz milosti i štetuješ. Hvala ti Isuse. Jeste li vi kad stali razmisliti, koji je razlog da ste vi obzirni? Nikad dobar razlog nije. Uvijek je sebičan razlog. Što ako meni ovo? Možda ja izgubim ono. A što će o meni reći? A, molim te Isuse. Samo se preispita u toj situaciji. Uvijek je osobni krivi razlog. Nema ni jednog dobrog razloga da ne staviš istinu na svježnju. Sve su krivi razlozi. Ja vam neprestano govorim da ne možete biti tolerantni gdje se tiče čiste istine od mene, da ju trebate čvrsto podržati, a ne zbog navodne obzirnosti dopustiti daljnje postojanje zablude. I dalje objašnjavamo zašto je moj nastup ovakav i o čemu se radi u misiji čiste istine. Hvala ti Isuse. I volimo te Isuse. Vi ju trebate obznanit kao grešku i ne prezat od borbe protiv nje. Zato se zove borci za istinu. Ne političari za istinu. Hvala ti Isuse.
Pošto je to što ta neistina, zabluda, obmana, dijelo mojeg protivnika i nikad neće služiti da bi ljudskoj duši osiguralo korist. I sad ću se dignuti. Nisam se još zaboravio pomoliti, ali ovo je dalje ugodna riječ, pa čisto da se vi meni zagrijete za molitvu. Hvala ti Isuse, da se vratimo na uvodnu riječ. Kad vi nakon nešto vremena u vašoj crkvi ili zajednici vidite da nemate plodove o kojima govori riječ, a vi ih vidite u dijelima apostolskim i u životu Isusa Krista, dvije su opcije. Ili ste vi opaki, pa ste se nevoljni promijeniti, ne želite izaći na svjetlo istine da se razotkriju vaša djela koja bi trebali preznati od njih od usta da vas istina oslobodi, ili ste krivo podučeni. Jeste li ovo razumjeli? Jer u protivnom, ako ste doista voljni i ispravno ste podučeni, to jest ako je Krist vaša glava, Kološanima 2.19, onda vi non stop rastete rastom Božim i to svi vide, ko što vi vidite na meni i ovdje oko mene. I na svima onima koji su upojte. To je očigledno svima. Napredak je strelovit i hvala ti moj dobri Isuse, tako će si nastaviti. A učinci su biblijske prirode. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Je li tako ili nije tako? Tako je sasvim izvjesno. I to nije zato što sam ja super zgodan ili super pametan, nego je to zbog njega. I to je za sve. To je zbog njega i to je za sve. Nije on rekao jednome, ovo je Kenneth Hagin, a ja primjenjujem ovdje i u svim crkvama, nije on rekao jednome u Korintu, čuj ti Šime Šimiću iz crkve u Korintu, neka tebi moja božanska ljubav bude jedini cilj u životu, to je značenje 1. Korinčana 14.1. Neka to bude tva velika životna potraga, novi živi prevod. I revnuj za duhovnim darovima. To znači izgaraj. Nego je rekao cijeloj crkvi u Korintu. To znači da je to njegova volja za sve nas. I ako je crkva mrtva, to je zato što nema u Kristove ljubavi. I to je zato što nemaju kao rezultat djelovanja božanskog duha ljubavi, nemaju nikakva očitovanja sile ljubavi što su darovi duha. I njih se klone po drugim Korinčanima 3.5. Imaju obličje pobožnosti, ali su se snage njezine odrekli. To je zato što nemaju živog Krista. Gdje živi Krist, tu je sveti duh u akciji i gdje on u akciji, tu se nešto mora dogoditi. Jeste vi ovo razumjeli? Stoga ako nema istine o ljubavi, i time života ljubavi po istine, onda nema nikakve koristi u životu vjernika i onda je on beskoristan i to je stanje u crkvama. Jer nisu istine koja jedina oslobađa. Nijedna crkvena doktrina, nijedne kršćanske crkve nije istinita. I mi to ovdje pokazujemo. Nijedna. To su djelomične i skrivljene istine koje imaju puno više neistine ili su skroz neistine. A to je zato što nema u veliku sliku, ne razumi očev plan cijelog stvaranja, ne samo zemlje i spasenja, nego cijelog stvaranja. I ovo je važno, s obzirom da nisu prosvjetljeni, ne razumiju međuodnose i procese u stvaranju koji rukovode cijelo stvaranje, naš život i koji stoji iza svega što je on izgovorio. I s obzirom da nisu prosvjetljeni ili probuđeni i da nemaju ispravnu doktrinu i ne žude za njom jer misle da imaju istinu, oni zaključuju po svoj pameti ili prihvaćaju pamet drugih ljudi i dolaze u krive zaključke koje nameću drugima kao obavezno vjerovanje i to su temeljne doktrine. I zato je stanje ovako. Jedne su drugima vuci i samo mržnja među njima. I nema nikakvog napretka. Ja znam jer pričam s njima. Ja znam. I kad se pojavi negdje jedan sluga koji je istinit sluga, takvih ima u svim crkvama, to nije zbog tih doktrina, nego unatoč njima zbog predanja njegovog srca. To nije zbog doktrina, nego unatoč tome zbog srca njegovog. Jer se istinski predaj takvih ima u svim crkvama. Hvala te Isuse. I volimo te Isuse. Rezultati kod onih koji su voljni, to važi i za vas. Evo, vidjeli ste neki dan svjedočanstvo, u kratkom vremenu. To je takav silan upliv božanskog.
najprije u mojoj sferi, kad je srce otvoreno. Nije meni zračenje samo prema njoj, to je prema svima. Ali kad je srce otvoreno, to je takav silan upliv da to ruši sve sotonsko. To te odmah digne na nebo i tu primiš sve. Ono vam je svjedočanstvo da vidite što je dostupno. I ako se vama to ne događa, to je zato što ste vi zatvoreni i puni ste svega što bi trebali maknuti da bi vas pogodio taj upliv koji ide neprestano. Takva vam je situacija, a ne da on nije dostupan. I to važi svugdje. Znači, ili si opak i ne želiš se promijeniti, ili si krivo podučen. Ili jedno i drugo. Jer u protivnom napredak mora biti stalan i svima očit. Hvala ti, Isus. Jer sveti Božji duh je djelatan. On stalan, ko što kaže Smith Wigglesworth, kad je prisutan duh sveti, onda se nešto mora dogoditi. Mora. Hvala ti, Isus. Jel ovo mi razumijem? I zato čista istina, i zato se mi probijamo s tom istinom. Hvala ti, Isus. I volimo te, Isus. Hvala ti, Isus. Mi se probijamo. Mi imamo moć i vlast se probit kroz zle duhove i neistine, ali ostaje volja čovjekova, mi nemamo vlast nad čovjekovom voljom. To sam moraš riješiti. Ja imam moć ili silu i vlast se probit do tebe i raščisti sferu. Ali ako tvoje srce odbija, ja ga nemam pravo prisiliti. I sam si se kriv ako ne primiš. Jel ovi razumijem? Hvala te Isuse, volimo te Isuse. Zato on govori o borcima za istinu. Hvala te Isuse. Vi ju trebate obznaniti. Što? Pa zabludo. Kao grešku i ne prezat od borbe protiv nje. Pošto je to dijelo mojeg neprijatelja i nikad neće služiti da bi ljudskoj duši osiguralo korist. A posebice vi koji prepoznajete zabludu, pošto ste od mene osobno bili upućeni u istinu, ne bi trebali prezati od nje, jer vi imate pravo borit se protiv nje. Ja sam vas poslao među ljude kao nositelje svjetla, obilno opskrbljene duhovnim znanjem koje opravdava vaše akcije protiv zablude, pošto ste ju vi u stanju pobit i iznijet na loš glas, to mi se sviđa, kao dijelo moj protivnika. Jer svaka doktrina, ovo je uputa čiste istine, a ja je mogu na svjetlo prenijeti kao silu koja onda vama daje svjetlo. Svaka doktrina koja daje krivu sliku o savršenstvu ljubavi, mudrosti i sile izvedbe u našeg nebeskog Oca koji je svemogući Bog i djelovanje Sotone, od kojih je jedna doktrina o vječnom prokletstvu, s kojom ćemo se ponovo pozabaviti ovdje i to s velikom radošću jer mi je trn u oku. I kad se božanska ljubav prikaže onakva kakva jest, srce svakoga ko je istinski obraćen to prepoznaje, jer je sama ljubav u sebi zakon, a njemu je u srcu po Hebrejima, hvala ti, 8, 10, 11 i 10, 16, mu je usađen božanski duh, a on u sebi direktno ima objavu zakonu vječnog reda, zato kaže upisat ću moj zakon u njihovu dušu i ucrtat ću im u srca. On odmah prepoznaje da je to istina i na taj način ta doktrina pada u vodu. I to je moja obaveza i tvoja obaveza. E onda vidi hoće li te on blagosloviti ili podržati na putu i neće li raščisti tvoj zemaljski put. Hvala ti da možeš obavljati tu misiju najveće važnosti. Nema ništa važnije u posljednje dane nego misija borbe za istinu. Jer je zabluda ono što prevladava.
Zato, hvala ti, nema većeg izražaja ljubavi od toga. Zamisli nekoga u tamnici, zarobljenog. Je li veći izražaj njega osloboditi iz tamnice, mu donijeti bajaderu? I plakat s njim u tamnici. A? Ja mislim da je više, veća ljubav nego osloboditi iz tamnice. Nije li tako? Hvala ti, Isuse. On je na djelu tamo gdje je zabluda. Pošto postoji jedino, pošto On je na djelu tamo gdje zabluda postoji, pošto jedino čista istina izvire iz mene, ali On neprestano pokušava potkopati čistu istinu. Ljudsko biće ima slobodnu volju, koja će biti čvrsto vezana smjerom njegovog izbora. Ako traži kontakt sa mnom, njemu će uistinu biti dana čista istina, ali mi smo već više puta objasnili i to je jedna od važnih uputa na ovom seminaru, na koji način doći do istine. Jer većina ne žude istinu, što je prvi preduvjet za dolaska do istine, za dolazak do istine, jer oni misle da imaju istinu i stoga ne žude za nečim što misle da imaju, ali nemaju jer su u zabludi i zato i ne ide. Jer da bi žudio istinu, moraš biti svjestan da si u pokoru za istinom. Ali one misle da imaju istinu jer su bez žudnje i molitve prihvatili doktrine koje su neistinite. I onda ne traže istinu i ne primaju istinu, nisu prosvjetljeni u svezi toga u što vjeruju i ne stanu i ne razmisle po plodovima u svom životu zašto nema napretka. Hvala ti, Isuse. To znači da im je odabir zavezao volju. Sami su se zavezali. Ako traži kontakt sa mnom, njemu će uistinu biti dana čista istina i on sa njom također treba raditi, to jest on ju treba predati dalje svojim bližnjima, čije misli ostaju zavedene, sve dok nisu podučeni od strane mene osobno kao vječne istine. Nećemo cijelu objavu, ali idemo do jednog odlanka. Moj protivnik će pokušati djelovati na isti način i također će biti uspješan kod ljudi koji nisu svjesni velike odgovornosti, koji ne razumiju što znači primiti čistu istinu i predati ju dalje. Pitaju mene kako je bilo na početku, sad već vide kako to sve silno raste i učinci su silni i blagoslovi i sad. Kako je bilo na početku? Isto ovako je bilo. Oduševljen sam bio sa situacijom da sam na svjetlu i ja sam to svjetlo gorljivo stavljao na svijeće, ne očekujući nikakvu nagradu i ne vidjeći u tome nikakvu korist. I jedino mi je bilo bitno da pomogne ljudima za koje sam vidio, a vidim i dalje, da su u opasnosti jer su u zabludi, jer sam odmah shvatio da je zabluda djelovanje zlog koji ih na taj način odvodi od jedinog puta koji vodi u život na stazu kojom ide većina ljudi nazad u propast. Ivan 14.6 i Matej 7.13 i volimo te Isuse. Ovako isto bilo je na početku, ništa se nije promijenilo. Znači, koji se ne boje greške i zablude kao što bi je se trebalo bojati i koji se prema tome iznutra ne protive kad i moj neprijatelj pokušava prinijeti zabludu. Moj protivnik će se također prerušiti u anđela svjetla, ali on neće biti u stanju obmanuti vas, moje nositelje svjetla. Vi ćete prepoznati njegovu aktivnost. I onda tako, mi imamo u pripremi knjižicu, imamo dvije knjižice u pripremi o djelovanju Sotone, jedno je više vezano za djelovanje Sotone u nama, primjerice kroz mamljenja prema svijetu, kroz kušnje, kroz požude i takve stvari. I ta će se knjižica zvati, radni joj naslov, a vaš protivnik đavao. To je 1 Petrova 5.8, ide uokolo kao ričući lav, gleda koga da proždre. A misli se na vjernike, jer je nevjernike već proždro i već su u procesu varenja. Volimo te, Isuse. A druga će se zvat, hvala ti, Isuse. Ona će se odnositi na ovo.
kako se on prerušava kao anđeo svjetla. I onda ćemo koristiti stih iz drugih Korinčana, hvala ti moj dobri Isuse, 11.14. Hvala ti Isuse, gdje on kaže i sam se Sotona prerušava u anđela svjetla. Pa ćemo onda naučiti na koji način se on prerušava ili pretvara da je anđeo svjetla i onda mnoge zavodi i na koji način vi trebate prepoznati da li je to Sotona ili doista anđeo svjetla. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Vi ćete prepoznat njegovu aktivnost i onda također trebate poduzeti akciju protiv nje. Pošto je to zadatak za kojeg ste se dobrovoljno prijavili učiniti za mene. To znači dobrovoljno prijavili učiniti za mene. Jer nositelji svjetla su sišli po zadatku i prije toga su se prijavili jer ih on nije prisilio. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. E sad, gdje god prepoznate pogrešne misli, vi trebate prosvijetliti vaše bližnje o čistoj istine. Vi im trebate pomoći odbaciti grešku i shvatiti što je ispravno. Ukažite im njihovo pogrešno razmišljanje, pazi, jasno i otvoreno. Hvala ti Isuse. Tako da i one također pristignu do istine i sebe oslobode od mojeg neprijatelja. Jer samo istina oslobađa, po Ivan 8.31.32. Koji je neprijatelj i dalje sposoban utjecat na njih, pošto i dalje na neki način polaže pravo na one koje je uronio u zabludu, zahvaljujući njihovim sličnim sklonostima. Recimo, koji ljude, ovi koji ne misle, oni se ne računaju i ko što znate i sami, a znam i ja jer pričam s vama, većina od vas ne zna u što vjeruje dok su članovi nekih crkava jer ih ne zanima pa ni ne provjeravaju što vjeruju. To je nažalost situacija. Ali oni kojima je objavljeno i promislili su o tome i onda odbijaju, govorimo o tome da su im i objavljeno da doktrina o vječnom prokletstvu nije istinita i zašto? E, oni su u toj zablude jer imaju sklonosti u svoj volji koje su sotonske, koje primaju te zablude. Od kojih je jedna da misle da su pravedni bolji od drugih. Jer da misle kako bi trebalo u Kristu da su gori od drugih i da se ponize, onda oni ne bi htjeli kao najgori da završe u paklu, nego bi im bilo drago da ima izbavljenja. Nije li tako? Jeste razumijeli? I to je opet opakost u njima koja to ne vidi. Samo oni to ne znaju, ali će doznat u dan kad će njihova djela izaći na vidjelo, a pri tome se ne misli u svijetu, nego ono što je bilo u djelima, po drugim Korinčanima 50. Jeste li ovo razumijeli? Jer ljubav prima samo istinu, oni su par. Ljubav se raduje istini po prvim Korinčanima 13.6, nije li tako? I oni prihvaćaju zablude i vide to kao istine koji su opaki, srazmjerno tome koji koliko su opaki, jer je to sotonsko u njima koje se veže za neistinu koje je isto sotonsko. Stoga oni koji čuju o doktrini o vječnom prokletstvu na svjetlu čiste istine i odbiju tu ljubav, odbijaju zato što su vlasti sotone imaju njegove sklonosti i zato ne vide i zato odbijaju. Ovo da im znate reći. To vam je jednadžba situacije. Jer ljubav odmah prihvati tu istinu. To je prirodno. Ona zna da savršenstvo božanske ljubav, savršenstvo božanske mudrosti i savršenstvo božanske izvedbe ne može i neće dopustiti da jedno dijete vječno propade. To oni odmah prihvate. Ali oni ne. On ne želi da se on izvuče jer on je bolji. I ta opakost veže neistinu i tu ga Satana drži u šaci. To razumijem. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Ukažite im njihovo pogrešno razmišljanje jasno i otvoreno. Jer može biti jasni i otvoreni? Ja mislim da ne može.
Tako da i oni također pristignu do istine i sebe oslobode od mojeg neprijatelja koji je i dalje sposoban utjecati na njih, pošto i dalje na neki način polaže pravo na one koje je uronio u pogrešku zahvaljujući, ovo je bitno, njihovim sličnim sklonostima. Vjenčani par su dobro istina i zlo i neistina. Oni su par. Oni su jedno u Bogu, kao ljubav i mudrost i dobro i istina. I oni su nerazdvojive. To je sveto vjenčanje. I isto tako pakleno vjenčanje, obrnutog Božjeg principa, što je ono što čini pakleno stanje, su zlo i neistina. I prihvaćanje neistine pokazuje na kvalitetu koja je zla. Inače bi joj neistina bila odbojna, s obzirom da istina u sebi nosi ljubav, a neistina nosi neljubav. Jel ovo vi razumijete? Nije preporučljivo odbaciti takvog obmanutog čovjeka. Radije njemu treba pomoć da prepozna svoju grešku i složi se prihvatiti istinu. I zato ja upiru vezano za posebice tu doktrinu, jer nema odbrane od objave o božanskoj ljubavi, što se toga tiče. Hvala ti, Isuse. Njemu treba pomoć da prepozna svoju grešku i složi se prihvatiti istinu i jedino onda će sam iz nje izvući korist ili dobrobit i jedino onda će on također biti istinski vinogradarski radnik za mene. Hvala ti, Isuse. I volimo te, Isuse. Aj kad smo već idemo cijelo pročitati, kad nam već ide dobro. Nositelj istine ne može biti tolerantan i ostaviti svoje bližnje u pogrešci ili zablude zbog ljubaznosti. Mislim, ti mu ne činiš nikakvu korist tako. Njega Sotona veže i odvlači ga od puta koji vodi u život, a ti si zbog čega? Ne, nisi prijatelj, to je laž i to je obmana. Zbog sebičnog razloga. Nema dobrog razloga iza zlog djela. Ne dat istinu nekome koji u neistini je grijeh po Jakovljevoj 4.17 i taj grijeh ne može proizaći iz dobre ljubave. Je li ovo vama jasno? Uvijek je sebičan razlog. Što ako mene? Volimo te, Isuse. On treba jasno ukazati da druga osoba ne razmišlja ispravno. Ja to jasno ukazujem, uzmjeli smo jednu, mi sve jasno pokažem, ali evo, doktrina o vječnom prokletstvu, tu će se srušiti i ruše se svi tu. Jasno pokazuje, ja nju mogu matematički pobiti. Kod ovih koji ne razumiju božansku ljubav, ne žive ljubav. Matematički se može pobiti, dostupno razumom. Hvala te, Isuse. To znači pokazati jasno, hvala te, Isuse. Da druga osoba ne razmišlja ispravno, da je na nju, jer dok ne razmišlja ispravno, to je utjecaj protivnika, jer je ispravno razmišljanje djelovanje božanskog duha. On uvodi u istinu i daje svaćanje po Ivanu 16.13 i 14.26. On treba jasno ukazati da druga osoba ne razmišlja ispravno, da je na nju utjecao moj neprijatelj, bez obzira na koji način mu je pogreška bila priopćena, bilo da on sam čita, ja dodajem, ili da je prihvatio drugi. I jedno i drugo utjecaj zlog. Po upravo spomenutom principu. Hvala ti, Isus. Jer protivnik, to je Satana na hebrejskom protivnik, će uvijek biti sposoban uplest se u misli čovjeka koji nije tako prisno u kontaktu sa mnom da ga ja mogu zaštititi. Ali sasvim je sigurno da ja osobno ne prenosim osobi duhovno znanje koje se ne podudara sa istinom, govori otac. On uvijek prenosi istinu. I to osobi mora biti jasno, inače moja ljubav, mudrost i moć u stvari mogu biti dovedene u sumnju. Hvala ti, Isuse. Iz toga slijedi da se direktni prijenos moje riječi čovjeku ne može izvršiti ako je povezan sa zabludom. Ne može.
Jer onda on surađuje sa neprijateljima. On se mora odvezati od zablude, isprazniti se i žuditi istinu i poniziti se i tražiti da je onda možeš primiti istinu. Mi ćemo večeras dotaknuti jedno nešto što vjerojatno ne znate. Iz prvi Korinčana, zanimljiv je stih, on je sporan stih. Ja želim kroz sporan stih objasniti nešto što nije sporno, ali je stvarno zanimljivo. Znači, mi smo isto tako došli do spornog stiha iz prvih, to je njima sporno jer nisu u svjetlo, ali spornog stiha iz 1. Petra 3.19 gdje se veže na 18 da je Krist pravedan umro za nepravedne, da nas privede Bogu. Hvala Isuse i da je bio ubijen duh, ubijen u tijelo, živjen u duhu i da je u njemu sišao, 19. stih, u tamnicu i propovjedao. I sad se oni tu muče što je on tamo radio i čuli ste, svaka crkva ima svoju ideju o tome prema doktrini koju su prihvatili, kroz koju gleda sve što piše. Ali se komentatori slažu da je to nejasan stih. Nema dovoljno mjesta. Što to znači? To znači da ga samo Sveto pismo, jer ima takvih dosta mjesta, samo ne objašnjava i da usporedbom sa drugim mjestima u Svetom pismu, kako se inače izvodi doktrina, to je ispravno, i slova, se ne može dati dovoljno jasno objašnjenje i to je njima nejasno. Ali nitko od njih nije rekao, dobro, idemo mi sad direktno kod njega koji je izvor istine. To njima nikome nije palo na pamet. Oni idu samo razumski čitati, to je tragedija. Što je njima djelovanje božanskog duha koje je najavljeno u pismu jasno i glasno, strano, i kad se to dogodi, oni misle da je djelovanje zlog. A on je jasno rekao, ja ću vas po svom duhu koji će prebivati u vama vječno, Ivan 14, 16, 17, koji će vam se objaviti ako živite u ljubavi, 21, podsjetiti na ono što sam rekao i podučiti o svemu, 26, uvesti u svoju istinu 16, 13 i to otvoreno 16, 25, oni to jednostavno zanemaruju. Zamisli, nikome od njih nije palo na pamet, idem ja se stat pred mog oca koji je rekao da će me uvesti u svoju istinu, da će me prosvjetljati, idem ja njega pitam, nema šanse. E tu su oni sebe ograničili, to je djelovanje zlo. Jer je istina duhovni proces, pozna istine, duhovni proces ovisi o djelovanju duha, to nije razumski proces koji ovisi proučavanjem. Jer slovo ubija duh, oživljava, pa drugim Korinčanima 3.6 i možeš biti uveden u istinu samo iznutra i prosvjetljenje iznutra. I nitko od njih nije išao k njemu i pitao, jer da je pitao ne bi to prihvatili, to bi odbacio, a to je jedini način kako ćeš doći do istine i zato čista istina. I stih kojega ćemo mi dotaknuti, jer je zanimljiv, iz 1. Korinčana 15.29, to je 1. Korinčanima 15, gori u uskrsnuću, Isusom, pa našem. Hvala ti Isuse, s čim smo se bavila i nastavit ćemo sutra da se budemo bavili sa sudnjim danom i onima koji su mrtvi ili usnuli u Kristu, koji će prvi uskrsnuti. Hvala ti Isuse, pa ćemo uz to objasniti što će se doista dogoditi na sudnji dan koji je pred nama. Ali pazi, jedan stih, on je onako znamenit i odskače i to je nejasno mjesto. Dakle, oni ne znaju što to znači, oni pretpostavljaju, je li to skriveno značenje, je li to ovako, ili Pavle misli ovako, znači oni, ali nikome, ovo želim, niko od njih nije rekao, idem ja pred izvor istine i pitat njega. Niko. A mi imamo tu direktnu uputu, tako se dolazi do istine. Nije li to tragedija? Da bar djelovanje duha nije najavljeno u crkvi, ali jest. Kako je rekao da će nas uvesti u svu istinu? Ako znamo cijelu Bibliju na pamet. Ne, hvala ti moj dobro Isuse po Duhu Svetome. Ja vam imam još mnogo toga za kazati, ali vi to sad ne možete primiti, ali kad dođe on Duh Sveti, on će vas uvesti u svu istinu. Hvala ti, on neće vama govoriti od svoga, nego što će od mene, to će vam objaviti, navijestit će vam buduće stvari. Kad dođe on 14. stih, on će proslavljati mene. Amen. Ivan 16, 12 do 14. Kroz Duha u nama. Amen. Nikome od njih nije palo na pamet stat pred njega i pomolit se što to znači. Samo uspoređuju stihove. I dolazi do krivi. Ljudski razum bez djelovanja duha ne može izvesti pravi zaključak. Ispravan zaključak je djelovanje duha. A da bi duh djelovao, moraš biti u duhu, najprije u Isusu doista, i onda moraš tražiti istinu, jer je to duhovni proces, i onda moraš živjeti u ljubavi da duh uopće može biti aktivan. To su temeljni uvjeti. Pazi kako kaže 1. Korinčanima 15.29, znači to je sporni stih, samo da vam objasnim, di idemo.
Inače, što čine oni koji se krste za mrtve? Ako mrtvi uopće ne uskresavaju, zašto se krste za njih? Krste se za mrtve. Što to znači? Hvala ti, Isus. Pa ćemo se čisto, samo zanimljivosti rade, ja vam želim pokazati problem. Znači, oni znaju i proučavaju, logično, da nema jasnog objašnjenja u pismu o tom dijelu pisma i one su u neprilici. I imaju nekoliko teorija što to znači. Ali nitko nije rekao, ja idem pred Isusa i On će me po svom obećanju uvesti u istinu. I kad ti dođeš s takvim rješenjem, to je djelovanje zlog. Ti o tome piše u pismu. Pa pismo je dokaz, o tome ona je tako objavljena. Po djelovanju duha. Nije se Jeremija seo malo pod smokvu i tako popio si malo vinca nakon ručka i onda promišlja i zapisao svoje proročanstva kako je njemu došlo po njegovoj pameti. Po duhu. Gdje piše? Pa cijelo pismo piše. Na isti način. Jeste li razumjeli gdje je problem? E tako se dolazi do istine. Ali to znači ponizit se. Moja pamet nije dovoljna. E nije naravno. I ono što su me učili mora pasti u vodu, o, to im je najteže. Mala dječica će primiti. Ponizit se. A volimo te Isusa. Ja tako kažem. Obradova se Isusu duhu i povika. A hvaljem, budi Oče gospodaru neba i zemlje. Luka 10.21. Što si ti ovo sakrio od umnih i mudrih? Od koga je sakrio? Od umnih i mudrih. A otkrio malenima. Jer umni i mudri su, vjerujte, ne koristili um i trudili su se biti mudri. Ali to kriva metoda spoznavanja istine. On to otkriva malenima. Nitko od vas nikad neće biti u posjedu istine i nećete nikad biti dobro. Jer ne biti dobro dok nisi u istine. Dok se ne poniziš, odbaciš svoje znanje i iskreno zavapiš, ne iz nekog interesa ili da bi se pred drugima pokazao, nego iskreno, iz ljubavi prema istine. Njemu koji je sama istina, ne zavapiš, uvedimo u istinu i onda čekaš u vjeri da će ti objaviti. I odbaciš sve svoje i slušaš srce. Niko. To ne važi samo za direktnu objavu, to važi za razumijevanje pisma, jer je slovo mrtvo onima kojima duh tako nije buda, nije oživljen. Je li tako ili nije tako? Hvala ti Isuse, točno je tako. Evo, čisto da znate gdje idemo, zašto idemo tamo. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Znači, protivnik će uvijek biti sposoban uplest se u misli čovjeka koji nije tako prisno u kontaktu sa mnom da ga ja mogu zaštititi. Ali sasvim je sigurno da ja osobno ne prenosim osobi duhovno znanje koje se ne podudara sa istinom. I to osobi mora biti jasno, inače moja ljubav i mudrost i moć, hvala ti Isuse, u stvari mogu biti dovedene u sumnju. A mislim, ako te on koji je sama istina ne može uvesti u istinu, onda kakav je on to nositelj ili donositelj istine? Iz toga slijedi da se direktni prijenos moje riječi čovjeku ne može izvršiti ako je povezan sa neistinom. Ne zaboravim. Ne može. I zato oni dolaze razumskim zaključivanjem do krivih zaključanja. I onda to predstavljaju kao istine. Hvala te Isus. Vi ljudska bića morate biti izuzetno oprezni i uvijek se bojati utjecaja protivnika sve dok sebe u potpunosti ne predate meni i tražite moju zaštitu koju ću ja uistinu dodijeliti svima koji iskreno žele živjeti u najvišoj istini i zauzrati ju predat dalje njihovim bližnjima ako su od strane mene određene za ovu istinu. Onda ćeš je primiti.
Zabluda ili pogreška je istinski otrov za dušu. Ljudsku dušu. Posljedično tome, vi trebate poduzeti akciju protiv nje i neprestano joj se suprotstavljati sa istinom. Jer vi ste ju istinu primili od mene, pošto je nužno da svjetlo zasvijetli u tame. Vaša slobodna volja dozvoljava upliv obmanjujućih misli, jer ako bi im se vi iznutra suprotstavili u svjesnosti kako služite jedino čisto istine, obmanjujuće misalne ideje se ne bi mogle oformiti u vama. I opet sami ste se krivi ako ste obmanute i ako niste u istini. Ali ja nikad ne mogu priznat kako je nešto što proturječi čisto istine poniklo od mene. Vi se prema tome trebate uvijek pobrinuti da širite najčišću istinu i objavite beskompromisni rat zablude. Kakav rat? Pa rekli smo na početku, beskompromisni. To znači nema kompromisa između svjetla i tame. Drugim Korinčanima 6.14 i hvala ti Isuse i 15. Nema svjetlo i tama, i pravednost i nepravednost, i Krist i Belijar, i hram Božih, nema i ne može biti. Jedno drugo uništava. Vi se prema tome uvijek trebate pobrinuti da širite najčišću istinu i objavite beskompromisni rad zablude i djelovat ćete u skladu sa mojom voljom, pazi sad ovo, i namjesto mene, jer i on je tako djelovao. Jer se sjećate Isusovog hoda na zemlji, nije baš bio tolerantan prema neistini. Nije baš išao ovima u crkvi ni zlako. Amen. E sad kad sam dobio vašu pažnju, idemo se pomoliti. Volimo te Isuse. Hvala tebi Oče na čisto istine. Jer to jest velika milost da ti nama u ovoj tamnoj dolini sjenki smrti u posljednje dane, gdje su ljudi doista uvelike zastravili, zabludili i time su u velikoj opasnosti za njihov duhovni život. Jer velika je tama nad zemljom. Da ti nama govoriš ovako jasno i otvoreno, spuštaš svjetlo sve ljubavi i obasjavaš taj jedini put koji vodi nazad k tebe, kojim si najprije ti hodao u Kristu Isusu, a onda se na svih pozva da te slijedimo. A to je život istinske ljubave, nesebične, žrtvene, koja jedino mari za one koji pate, koji su izgubljene i žrtvuje svoj život zbog njih. I hvala tebi, Oče, jer to jest doista milost. Mi znamo put. Mi znamo put Ivan 14.4, jer si ga ti ukazao, Ivan 14.6. Ja se molim da svaka riječ bude izgovorena u svoj jasnoći, da svima bude jasno gdje je doista problem što se tiče neistine. Da su sami ljudi krivi ako su neistine. Jer svima nam je dostupna na upit ako iskreno žudimo istinu, jer Otac je obećao da nas hoće uvesti u istinu. Neka bude riječ izgovorena u svoj jasnoći. Na svjetlo mudrosti, da razotkriva ono u nama što je krivo. Neka bude izgovorena u duhu ljubavi da svi prepoznaju tvoje nastojanje u ovom Oče. Da ti nas pozivaš kroz ove objave, da to mameći glas pastira prema ovčicama koje su se izgubile i u opasnosti su, da se slomiju ni strne litice ili ih divlje zvijeri rastrgaju. I neka bude zgodno u sili duha svemogućeg Gospoda, koji ruši sve sotonske utvrde, sve ono neistinito i lažno, ali i sve ono ljudsko oholo, svako mudrovanje koje se protivi, da mi doista spoznamo tvoju ljubav. I kroz tu spoznaju po 2. Petru 1.2 primimo istinski mir, što je doista milost. I hvala tebi, Oče, u Kristu Isusu i po njegovom presvetom imenu, tako će i biti. Amen. Znači, mi ćemo se osvrnuti na ono rečeno u zadnjih 2 dana, vezano za uskrsnuće ljudskog tijela u sudnji dan, što je lažna doktrina koju su prihvatile sve kršćanske crkve. I također ponovo na Isusove riječi u svezi toga što on doista misli pod uskrsnućem u život i što doista misli kad spominje u Svetom pismu mrtve i žive.
Znači, mi ćemo jednu objavu na upetaj, to mi je bilo u planu, posvetiti ljudskom tijelu koje je sad u grobu. Hvala ti Isuse, koje nastavlja proces razvoja kroz stvaranje i nikad više neće biti pripojeno duše koja je njime bila omotana ili koje je bilo njezin pokrov tijekom života na zemlji. I evo sad ova objava vezana za 1. Korinčane 15.29 gdje se mi opet dotičemo istog problema s kojim ćemo se i sutra pozabaviti, ali iz perspektive sudnjeg dana, jer tamo se spominje recimo 1. Solunjanima 4.16 i 17 pri drugom dolasku Kristova na trublju arhanđela, da će najprije ustati, to jest uskrsnuti, usnuli u Krista, a onda ćemo mi, kaže Pavle, hvala ti Isuse koji smo ostali, biti uznešeni, to je uznešenje, mi ćemo se vjerovatno morati toga dotaknuti, ako je to tema posljednjih dana s kojom se nećemo toliko baviti na seminaru, ali hoćemo ovdje. Kad smo već počeli sa umrlima, onda ćemo se dotaknuti i onih koji su umrli, koje spominje pismo kao umrli u Kristu, što s njima u sudnji dan. Hvala ti Isuse. Iz toga, iz te perspektive idemo najprije objavu 8941, iz čega možemo zaključiti. Hvala ti se, evo ta objava bila na 22.2. Tad se moja mama rodila. Hvala ti Isuse. Možemo zaključiti da je prije nje bilo objavljeno, zamisli, 8940 ovako. Zamisli da je to doista Božja riječ, možda nije, možda to obmana, ali zamisli da jest. Zamisli. Dakle, čin krštenja na mrtvoj osobe. Naučili smo, i to ste vjerojatno i čuli do sada, vjerojatno ste i sami bili takvi prije nego što ste došli na svjetlo, pa ste shvatili da riječ ima duhovno značenje i da otkriva duhovno značenje kroz prirodno, kad se spušta prema onima koji su u prirodnom, jer drugačije ne može. I tamo se često spominju mrtvi i živi, i hvala ti za, spominje se smrt i spominje se život u vječnosti. I ljudi koji su prirodni, bez duhovnog shvaćanja, znači neprobuđeni, koji ne razumiju prirode stvari, misle kad piše mrtav, ne mrtav. Hvala ti Isus. I kad kaže da će uskrsnuti, on misli da će uskrsnuti njegovo tijelo iz groba. Ni jedno, ni drugo nije istine. To su slike ili riječi koje prikazuju duhovni proces. Jer ko što smo rekli više puta i dostupno je razum, riječ je izgovorena od našeg dragog oca, znači izvjeru u božanskom. Tako da gleda ono duhovno u nama ili ti ga u preporodu duše zbog čega živimo na zemlji. Naša duša u potrebi za riječu da se promijeni. Ali iz nužnosti kako mi živimo na zemlji, ta riječ hvala ti se mora biti u prostoru i vremenu i zato uzima slova koje onda ima povijesno značenje, nije li tako? Ili ima slike iz prirodnog svijeta ako povijesno značenje ili ti ga značenje slova nije doslovno točno, što nije u većini riječi, ali onda se koriste prirodne slike. Hvala ti Isuse zato što mi moramo imati kontakt s time dok smo u tijelu da bi došli do duhovne stvarnosti. I samo kad bi to razumjela, mi smo to više puta objasnili, mi bi riješili mnoge probleme. Hvala ti Isuse. Dakle, 1. Korinčani 15.29, čin krštenja na mrtvoj osobi. Tu su oni u velikoj muci. Koji čin krštenja? Što to znači? Što? Ja pazi, čekaj samo da nešto tu sekundicu vidim. A, volimo te Isuse. Ovo sam samo provjerio zato što mi u onom tekstu piše, tu kad sam ga čitao, kaže mi 2. Korinčanima 14.11 mi kaže, ali ja sam rekao 2. Korinčanima 11.14 jer meni u duhu rekla da sam ja, da to tu krivi navodi, jest 2. Korinčanima 11.14 da se Sotona preušava, da se tako sam rekao, to sam htio provjeriti, gdje smo stali. Volimo te Isusa i volit ćemo te još više Isusa, a vi me sjetite onda da ispravimo ovdje u knjižnici broj 36 krivi navod. Znači on kaže ovako, Pavle dokazuje, on želi dokazati da ima uskrsnuća od mrtvih, to jest da mrtvi žive, to je. To znači. Hvala ti Isus. Hvala ti Isus. Kaže on ovako. Volimo te Isus. Inače, što čine oni koji se krste za mrtve? Krste za mrtve. Ako mrtvi uopće ne uskrisavaju, zašto se krste za njih? Volimo te
Isus. E sad evo ga, dopusti mi da te objasnim, kaže Otac, što želiš znat. On je nama dao obećanje. Ako mi nešto doista ne razumijemo i želimo znat, dođite k meni i ja ću vas uvesti u svoju istinu. Je li ima išta logičnije? Jer ti ako ideš svom pameću, ti si gotovo, oni idu svom pameću. Uvijek je krivo. Uvijek je krivo. Vas može podučiti jedino moj duh, ako ste razumno nesposobni dokući značenje riječi. Dođi k mene. To je poruka, znači ovo je poruka, jasno vam je da ovo poruka. Znači ima jako puno stvari koje mi ne razumimo. Znači ima jako puno stvari koje mi ne znamo. Što više, mi uglavnom ništa ne znamo. Ali nam je dana dozvola da komuniciramo i pitamo njega koji sve zna. I u često citiranom Jeremiji 33, 2 i 3 on kaže: Gospodar neba i zemlje sve znajući nama govori, daj pitaj me. Ajde zavapi, pitaj me. I ja ću te otkrit divne stvari o kojima nisi ni sanjao. Ja to mogu. Ali ko da se, ko od vraga oni bježe od toga? Zašto? Da im se vrag, u najboljem slučaju, da im se vrag ne bi umiješao, ali onda oni njemu ne vjeruju. Jer on je rekao, recimo Luka 11.9-13, on govori o tome da nijedan zemaljski otac, a on je puno bolji, nijedan zemaljski otac, znači ako vi jako zli znate svoju djecu dobrim darima darivati, koliko više vaš nebeski otac, znači ako vi, tko od vas roditelja, ako ga dijete zaište kruha, daće mu kamen. Ako ga zaište ribu, dat će mu zmiju. Ako ga zaište jaje, dat će mu škorpion. Ako vi, ako zli, znate svojoj djeci dava dobre darove, koliko li će više vaš otac dati duha svetoga, duha istine, to je prosvjetljenje, onima koji ga zaište. Znači, ako ga tražiš za prosvjetljenje, to ćeš i dobiti ako ga iskreno tražiš i vjeruješ mu. Čega se bojiš? To pokazuje da ga ne poznaješ i to ti je problem. A ne poznaješ ga ako ne živiš ljubav, jer on je ljubav, jer duh istine ili prosvjetljenja proizlazi iz ljubavi po Ivanu 15.26. Zato oni nisu dobro. Jer nemaju ljubav. Pa ga ne poznaju, pa su u strahu, pa ga ne pitaju, jer nemaju pristan odnos i on je Satana u križi. Znači, vas može podučiti jedino moj duh ako ste razumski nesposobni dokući značenje riječi, zbog toga što se vaš razum kreće u krivom pravcu, posebice kad se radi o riječi koja nema porijekla u meni. Onda je nužno raspitivati se za moj duh ili obratiti se mom duhu koji može i hoće osigurati razjašnjenje. Mislim, a tko drugi može? Mislim, ja znam da vi ovo nikad niste čuli, ali ima išta logičnije nego da te on koji je sama istina uvede u svoju istinu, a pogotovo što obeća. I još kaže, molite i primit ćete. Molite sve, samo ne za istinu. Ha, volim Matej, to je Matej 7.7. Još kaže, molite, svi ćete primiti. Matej 7.8. Valjda važi to i za ove bitne stvari, ne samo za neke. Je li rekao, molite i primit ćete? Nikad nije postojao, evo ga, nikad nije postojao čin krštenja na mrtvoj osobi. Međutim, postoje čin krštenja mrtve osobe. I vi ovo možete prihvatiti jedino kao simbol kad se netko sažali nad svog bližnjega i želi vratiti duhovno mrtvu osobu u život i nudi mu vodu života, što je riječ ili ti ga istina, i time ga krsti, što znači uroni ili ti ga, znači uroniti ili baptizo, znači što? Slikovito. Čovjeka uroniti u vodu.
I oni od toga rade dramu, to nema nikakvog smisla u prirodnome, što se vidi iz njihovih života. Ali duhovno značenje, ti moraš čovjekovu dušu okupat u vodi života, što je istina. I kad mrtvog tako okupaš i očistiš, onda on oživi. I vi ste svi više manje, ja sam svih više manje krstio, i to uputa. Krstite ih u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, to znači uronite ih u moju ljubav i u moju mudrost i u silu Duha. Hvala ti Isusa. To znači to. A njima to ne padne na pamet, ali samo misle da će se nešto, nadaju se da će se nešto dogoditi ako se umoče u vodu. Onda nije radila ako se više na Zrmanju, onda ide u Cetinu. Onda ne radi, tamo ide u Kadu, i onda nije sjedio u Kadu, mora je ležati u Kadu. Ja i znam koji se 6-7 puta krstili, hvala ti moj dobri Isus, a sve je gore i gore. To je vanjski znak unutarnje milosti, kupelji duha. I duhovno mrtva osoba se treba krstiti u vode ili uroniti u živu vodu božanske istine, da vidiš onda kako će uskrstiti. A volimo te Isus. Ali oni malo kad kaže mrtvi, oni vide mrtvog na smrt. I sad što? On je mrtav na smrt i sad ću se ja poškropiti vodom za njega i to je njihova ideja. I tu se vrte. I sad ovo zvuči normalno, božanski, logično, jasno, ko dan, ali sad problem, mora odustati od svoje pameti. Neće, tu mu je problem. Mora se poniziti, ali neće. I zato ne prima istinu, jer istina je milost. On daje svoju milost poniznima, to je duhovni proces, a duh ne djeluje u oholima. I zato oni ne prime nikad im se objasni. I mora se poniziti. Aha, ja nisam znao dobro, primit ću. Evo samo, je li ovo istina? Prosvijetli me, ne znam, ti mi reci, vjerujem u tebe, pa da vidiš hoće ti zasvijetli. Da provjerimo snimačinu danas, loš dan je. Imamo snimaš, snimaš vjeru. Dobro, hvala ti Isuse, onda se nećemo na njega osloniti. Hvala ti Isuse, da dođemo onda bliže, a? Super to. Hvala ti Isuse. Kakva mi je frizura? Ko snimač. Dobro. Znači, nikad nije postao čin krštenja na mrtvoj osobi. Međutim, postaje čin krštenja mrtve osobe. I vi ovo možete prihvatiti jedino kao simbol kad se netko sažali nad svog bližnjeg i želi vratiti duhovno mrtvu osobu u život i nudi mu vodu života i time ga krsti predstavljajući mu moju riječ s ljubavljom. I onda još kad dođe sila gotova, evo ona je ovo neki dan što je svjedočila, bila krštena u ime Oca i Sina i Duha Svetog. Amen. Što se vidi iz priloženog? A? Krsti znači uronit. Otac je ljubav, Sin je mudrost ili istina, a Duh Sveti je sila. A? Ima smisla, evo. Terezica mi sad skočila. Terezica, ti imaš dozvolu, ti si ipak povlaštena, ti imaš slobodno skočiti na mene. I jak su ovi ljudi što gledaju na YouTube-u svašta već vidjeli. Ne bi se iznenadili. Mi smo opušteni ovdje, smo u pobjedi. Nismo mi u Grču, nismo ono ukopani pa čekamo na neko. Mi smo u pobjedi. Anđeli su zaštitni zid podigli oko nas, zato smo i radosni. Hvala ti Isuse. Dobro, ovo ćemo ponoviti, znam da će ovo svih razveseliti koji su ljubitelji istine. Nikad nije postao čin krštenja na mrtvoj osobi. Međutim, postaje čin krštenja mrtve osobe i vi ovo možete prihvatiti jedino kao simbol kad se netko sažali nad svoga bližnjega i želi vratiti duhovno mrtvu osobu u život i nudi mu vodu života i time ga krsti predstavljajući mu moju riječ ljubavlju, što je na posljedku značenje krštenja. To znači uronit, baptizo na grčki. To znači uronit. Uvijek iznova sam govorio, sutra ćemo nastaviti, sutra će biti uskrsli mrtvi, znate, sutra je sudnji dan, pa kako nas bude duh vodio, da i to riješimo. Ali mi ovdje nekako i dalje smo u duhovnome, pa se bavimo sa duhovno mrtvima i što s njima, je li ima izbavljenja, sjećate se glavne teme, je li ima izbavljenja za mrtve, je li čin spasenja Isusa Krista važi i tamo? Nismo se mi još makli od teme. To nam je glavna tema. I o tome se radi kad bude
sudnji dan i ovi budu mrtvi uskrsli u Kristu. Hvala ti, Isuse. Uvijek iznova sam govorio mrtvima i uvijek iznova sam po time mislio na one koji su mrtvi u duhu. Aha. Kad sam vam rekao neka mrtvi zakapaju sve mrtve, sad zamisli to kad bi doslovno shvatio po njihovoj logici. A? Jer njihova je logika koja nije logika, naravno, da oni sve gledaju doslovno. Riječ je uglavnom nedoslovna. Osim poslanica koje su uglavnom doslovne, riječ nije doslovna. Samo rijetki djelovi su doslovni. Jer je božanska pa ima posebno zakonito spuštanje. Ali nije štetno kad u primitivnoj vjeri, znači jednostavno je ko malo dijete, vjeruješ sve, ali tako se i razvijaš. Imaš osnovne rezultate, ali ne postižeš stvarne rezultate. To možeš postići samo na svijetu istine. Hvala ti, Isuse. I sad zamisli izreku, to je Matej 8:22, neka mrtvi zakapaju sve mrtve. Po njihovoj logici bi mrtvi, evo recimo, u zešću nekog svoga, recimo evo moja baka, ona je umrla, bi ona mogla zakopat mog djedu koji je. Hvala te, Isuse. Da li to je slikovito? Dobro, zašto je to slikovito, a nije slikovito da će mrtvi ostati oni koji su u grobovima da će čuti njegov glas? Zašto bi to bili baš u grobovima? A? Koja je razlika od mrtvih i ovih u grobovima? Jedni i drugi su mrtvi. Tako baka. Ja ne vidim razliku. Hvala ti. Koja je razlika? Kad sam vam rekao neka mrtvi zakapaju sve mrtve, to je na posljedku bila najrazumljivija izreka koja svima vama treba donijeti shvaćanje da sam govorio o mrtvima u duhu. Hvala ti, Isuse. I na ovaj način trebao bi shvaćene riječi koje je izgovorio moj učenik, koje više nego jasno znače da se svaka osoba treba sažaliti na duhovno mrtve. Ali da čovjek treba dozvoliti da ga krste preko mrtve osobe je iskrivljavanje i izopačivanje riječi i to isto tako nije proizašlo iz mene, niti je moglo biti prihvaćeno od strane mojih učenika. Što je to? To je iskrivljavanje riječi. Ljudi su uključili čisto svjetovni koncept koji odaje njihovo nisko duhovno stanje. Međutim, takve ideje su mogle biti prepoznate kao pogrešne od strane svake duhovno probuđene osobe i ne smiju biti proslijeđene kao moja riječ, pošto takve riječi uzrokuju ogromnu zbrku. Svatko tko razumije duhovno značenje krštenja, a mi ga razumijemo, hvala ti Isuse, neće dopustiti sebi da ga takve riječi pomute. On će ih prepoznat kao pogrešne i kao riječi koje nisu proizašle iz mene. Koji će vam on uvijek jedino dati objašnjenja koja nikad neće biti međusobno proturječna. I ako sam vam ja shvatljivo objasnio značenje krštenja, onda iskrivljena riječ nikako ne može biti istinita, pošto bi u potpunosti proturječila moju riječ. Hvala ti, Isuse. Znači, istinito značenje krštenja ili uranjanja, hvala ti, Isuse, je ništa drugo nego prosvjetljenje, tako što čovjeku donese živu riječ. Sa posljedicom da se njegov duh očisti kroz riječ koja je istinita. Od svih zloća i nečistoća, po Jakovljevu 1:21. Ako primi tu riječ u svoj pokornosti. E to je onda istinita kupka. I značenje krštenja u Kristovoj crkvi je isto kao i značenje obrezivanja u židovskoj crkvi. Ni jedno ni drugo ne znači ništa i ne čini ništa duhovno. Jer obrezivanje kod židova, hvala ti Isuse, otklanjanje kožice, hvala ti Isuse, i otklanjanje nečistih ljubavi, to je značenje. Ali sam čin ne čini ništa. To je samo značenje, zato što je riječ tako objavljena,
da se prirodno značenje na nebu vidi kao duhovno značenje kad ga čitaju anđeli nebeski i na taj način se povezuju nebo i zemlja u čovjeku. Zato je to tako napisano i tako je sve zapisano. I to je Mojsiju bilo rečeno prema praliku koji je na nebu. Sve je zapisano tako. Jer to je riječ Božja, a ne povijesna knjiga koja obrađuje povijesne. To je sve tako zapisano. Nema ništa što nije tako zapisano. Pa prema tome uranjanje ima točno značenje. I to je samo vanjski prikaz. Koji nije štetan, ali nije ni potreban. Dok je ovo duhovno i takako potrebno da se ti krstiš doista u vode. Doista, vode života. Hvala ti. Stoga vi morate vjerovati što vam je saopćeno posredstvom otkrovenja, pošto vas ja ne želim ostaviti, ovo je otkrovenje, ja vas ne želim ostaviti u vašem krivom razmišljanju kada žudite za čistom istinom. Amen. To nam je jedna od dvije predviđene objave kao revijalni dio na našu temu uskrsnuća ljudskog trupla na sudnji dan, kako to lažno vjeruju sve kršćanske crkve zbog nerazumijevanja slova pisma koje predstavlja duhovno značenje koje njima strano jer ne razumiju procese i međuodnose u stvaranju, pa ne tako značenje uskrsnuća u život i kako se ono odvija. Jer ne znam ni što je život, ni što je smrt, što smo isto već pokazali. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. E sad idemo još samo dio vezano za tijela koje ostaju u grobu. Ovdje vezano za kremiranje, to je često pitanje, budući da u današnje vrijeme ljudi sve češće posježu za takvom vrstom dokončanja fizičkog tijela, čime se radi velika šteta. Opet zato što ljudi ne poznaju međuodnose i procese u stvaranju i ne znaju na koji način ljudsko tijelo, kad je duša izašla iz njega, što se zove smrt, treba nastaviti svoj razvoj ili ti ga evoluciju kroz stvaranje ovdje materijalno, hvala ti Isuse, prirodnim tokom, a ne umjetnim što je kremiranje. I pa ćemo naučiti koja se šteta radi, a opet ćemo shvatiti što s tijelom. Znači ovdje opet naglasak da bi bolje shvatili što je tijelo, da bi razumjeli zašto se radi ta šteta, pa da bi oni od vas koji su to planirali, ja znam neke, od toga odustali na vrijeme jer se time radi šteta. Dakle, objava 1899, što nam može reći da je prije nije bilo objavljeno 1898 objava, se zove kremiranje, ubrzavanje procesa raspadanja. Sve ide svojim putem ka oslobađanju, budući mora slijediti put višeg razvoja. Kada duhovna supstanca, to je duša, sebe razdvoji od materije, ona je potonju prevladala. Ali duhovna supstanca nije uvijek dovoljno sazrjela da više ne treba zemaljsku formu i u tom slučaju će ponovno ući u novu formu, koja se također sastoji od materije, objašnjava proces stvaranja ili ti ga evoluciju duševne čestice kroz stvaranje, dok je ta duševna čestica ili duhovna inteligencija još ukrućena, što mi vidimo kao materijalne forme. Međutim, kada duša, duhovna suština unutar čovjeka napusti tijelo, što se događa prilikom smrti, zemaljska je transformacija dokončala. To jest, duša napušta njezinu posljednju formu na zemlji, to je ljudsko tijelo, i ulazi oslobođena od sve materije, to znači svega materijalnog, u novo i sasvim drugačije carstvo od zemlje. Tijelo, evo ga, konačna zemaljska forma. Zašto kaže konačna? Jer ima puno formi u stvaranju, mineralnom, biljnom i životinskom, kroz koje su duševne čestice putovale, dok su okajavale grijeh oholosti kroz prisilno služenje u rastavljeno stanje i pripremale se za konačno utjelovljenje kao cjelovita osoba, kao duša u tijelo. I sad je ljudsko tijelo konačno zemaljsko utjelovljenje, gdje ona ima priliku sebe potpuno osloboditi od svega ograničenja ako živi život savjesno, to znači ako se uskladi sa božanskom svrhom.
Hvala ti Isus. Ali duši se može dogoditi, o čemu vjerovatno bar spomena kad budemo govorili o sudnjem danu, ako promaši svoj život i teži k materiji, na novog svijetu, dozvoli da je Satana ponovo povuče, ona će se ponovo materializirati ili ukrutiti. I to ide na kraju perioda iskupljenja koji je pred nama i to je novo prvnanstvo u materiju. Ona će postati ono što žudi, materija. Jer ta žudnja je duhovna smrt, a duhovna smrt je neaktivnost, a neaktivnost je ukrućivanje. Jeste ovo razumijeli? Ako niste, hvala ti Isuse, molite se za razumijevanje. Hvala ti. Tijelo, konačna zemaljska forma, je sad opet određeno za raspadanje, tu smo, to jest duhovne supstance koje sačinjavaju zemaljsko tijelo, također trebaju ići putem višeg razvoja. To raspadanje tijela je nastavljeni proces višeg razvoja u planu spasenja i izbavljenja za pala bića, koji se odvija kao i do sad kroz kraljevstvo prirode. I tijelo, koje je duševna supstanca na nižem stupnju razvoja, ponovo biva apsorbirano i na taj način pročišćavano kroz druge forme. I to je nužno. A to se dokida kremiranje. Tijelo, konačna zemaljska forma, je sad opet određeno za raspadanje, to jest duhovne supstance koje sačinjavaju zemaljsko tijelo, također treba ići putem višeg razvoja, pošto su te supstance i dalje u početnom stadiju razvoja, koje čine tijelo. Tijelo je iste supstance kao i duša, ali je tijelo na nižem stupnju razvoja, to jest više je nezrela supstanca. I na putu ka pročišćavanju, da dođe do duševnog stanja čistoće, ono ide, ako je duša napustila tijelo, opet kroz stvaranje, jer se na taj način čisti. Na taj način se ona oslobađa i to je put višeg razvoja. Što se dokida kroz kremiranje, jer evo kako doznajemo, postoje i drugi kemijski načini kako se tijelo razgrađuje. Ubrzava se taj proces. I u tu svrhu će se opet pridružiti božanskim dijelima stvaranja, recimo crvima, čija je svrha na posljedku viši razvoj duha. Ovo se može dogoditi na različite načine, ali to uvijek mora uključivati mogućnost aktivnog služenja. Znači, sve u stvaranju, pa i naše umrlo tijelo, mora služiti da bi se oslobađalo ili pročišćavalo. Jer to je svrha cijelog stvaranja, služenje. U materijalnom stvaranju pod zakonom, prirodnim zakonom, a u ljudskom slučaju u slobodnoj volji. Posljedično tome, supstanca, sad priča o tijelu koje je umrlo, se treba pridružiti dijelu stvaranja gdje treba vršiti određeni zadatak i služiti ispunjavajući taj zadatak, pošto se supstanca može razviti jedino kroz služenje. Zato sve u prirodi služi, znali mi ili ne znali. Znate da mi imamo običaj reći da to služi za jest. Ili recimo ljekovite trave, one služe za ozdravljenje, jel tako? Znači, mi koristimo izraz, to služi za to, jel tako? E, i kad to služi, onda ispunjava svrhu i to koristi višem razvoju duševne supstance, palog bića koje se ukrutilo zbog otpora i sad je u stvaranju u jednoj od prirodnih forme. Ako je mogućnost služenja oduzeta, put višeg razvoja prekinut. Što je za duhovnu supstancu izuzetno bolno stanje. E,
Vrijeme duhovne patnje se na izgled može skratiti, ali duhovna substanca neće zahvaliti ljudskom biću koje se miješa u njezin razvojni napredak i spriječava njezino služenje. Čim je prirodno raspadanje ljudskog tijela spriječeno, ubrzavanje njegova postupka raspadanja putem kremiranja ili kemijskim sredstvima, staza duha je daleko više bolna, a i treba bit, pošto je ovaj postupak protivan božanskom redu, on je protivan svrsi koju je Bog dao svakom dijelu stvaranja, a to je da služi. To je jedno neovlašteno djelovanje od strane ljudi koje nije u skladu sa Božjom voljom. Ljudsko se tijelo treba vratiti zemlji što je njegova svrha. Prah ste bili i u prah ćete se vratiti. Hvala ti, Isuse. Pod uvjetom da Božja intervencija ne odluči drugačije, znači prah si bio, prah će se vratiti, to je božanski red, ali u iznimnim slučajevima, naravno, onda to ide drugačije, pod uvjetom da Božja intervencija ne odluči drugačije, time što će završiti ljudski život na načine drugačije od prirodne smrti ljudskog bića. A to je onda na njemu, ne na nama. Kad je duša sebe oslobodila od tijela, to jest od duhovne supstance koja formira tijelo, posao tijela da služi duši je ispunjen. Ali dok se ono nije potpuno raspalo, ono i dalje ima druge mogućnosti služenja, čak ako je to ljudskom biću teško razumljivo. Dok ubrzani postupak raspadanja neće omogućiti ostacima vršiti pa ni najmanji čin služenja. I na taj način mi uzrokujemo duševnim substancama veliku bol i ona nam neće zahvaliti. Hvala ti, Isus. Neka dignu ruku koji su se mislili kremirati. Dobro, super, evo, hvala ti se, bar smo neke spasili, substance. Evo vama, super, a? A, molim vam te, Isus. Dobro? Hvala ti, Isuse, bar neka. Otud je potpuno pogrešno pretpostaviti kako će se ljudsko tijelo kao rezultat ovog postupka pročišćavanja sjedini s dušom. Ne znam ko to pretpostavlja, vjerojatno netko pretpostavlja. Duhovne substance, izvanjske forme, imaju doista istu funkciju i eventualno se sjedinju sa bezbrojnim drugim substancama duše i također hodaju istom stazom razvoja na zemlji kao ljudska duša. Ali ovo se ne može dogoditi na način kako to ljudi pogrešno vjeruju. Svim je supstancama dano jedno određeno vrijeme ili fiksirano vrijeme za njihov razvoj, kojeg ljudsko biće ne može skratiti kako se njemu svidi. Posredstvom izvanjskog postupka. Ako ne koristi u potpunosti jedinu mogućnost višeg duhovnog razvoja na zemlji, to jest ako on svojim ponašanjem, njegovim ispravnim stavom spram Boga, njegovom vjerom i njegovim najiskrenijim akcijama ljubavi, ne ostvari viši stupanj zrelosti, što također može skratiti zemaljski vijek fizičke forme. Međutim, uvijek se mora prepustiti Božoj volji koji će koristan zadatak on još odrediti. Amen. Hvala ti, Isuse. I volimo te, Isuse. Uglavnom, da skratimo, kremiranjem se ubrzava proces daljnjeg sazrijevanja još nezrelih duševnih substanci koje su ukručene u tijelo. Time se ometa njihov razvoj i njima se stvara velika bol, jer one to osjećaju. Hvala ti, Isuse. I volimo te, Isuse. Pa evo na svijetu čiste istine, nije preporučio. Volimo te, Isuse. Volit ćemo te još više. Evo, ovo je bio revijalni dio. Hvala ti, Isuse. Žao mi je bilo ove dvije objave propustiti kad se tiču naše teme. Pa onda sutra mijenjamo temu, to jest pod temu.
I dalje smo na temi čin spasenja Isusa Krista u onostranu. A pod tema je sutra sudnji dan, pa ćemo vidjeti kako će to hoditi. Hvala te Isuse. Volimo te Isuse. Volit ćemo te još više.